Slovenac Franc Baraga, što pješice, što stopom, došao je iz 35 km udaljene Vučije luke u crku Svetog Josipa Radnika na Palama, pomoliti se i uživati u njezinoj jedinstvenoj ljepoti. Tamo smo mi slavili Vaskrs i kad je završila liturgija, onda sam ja išao s jednim prema Brezovicama, a od Brezovica sam išao pješke do Sumbolovca. Kako vam se sviđa crkva? Pa meni se jako sviđa, kao da je gradio Sveti Josip. Crkva Svetog Josipa Radnika na Palama sagrađena je 1905. u tirolskom stilu. Jedino je drveno-katoličko sakralno zdanje u Bosni i Hercegovini u kojemu se održava liturgijsko slavlje. Svi hodočasnici su očarani njezinom ljepotom. Bila sam i prošlu godinu i meni ovdje lijepo kad doći. Nema priče za nju koja bi se mogla reći za ovu crkvu, za ovu ljepotu ovdje. Neka, jest da nas nema, ali mi dođemo. Mi dođemo i to nam je veselje kad dođemo u naše mjesto, to je mi računamo, naše mjesto koje je stali svi ljudi. Crkva je divna, stvarno, iznenadila sam se. Žao mi je što nisam prije dolazila. Odsada ću, ako budem živa i zdrava svake godine. Lijepo je, stvarno je prekrasno i drago mi je što sam došla. Misno slavlje predvodio je profesor u miru dr. Mato Zovkić. Molilo se i za to da katolici i pravoslavci više računa vode o onomu što im je zajedničko, a nimalo o ono malo razlika među njima. Slavimo crkveni god župe Pale. Ovo mjesto je većinski pravoslavno. Usto danas pravoslavci slave Uskrs, sretan im Uskrs. I to je poruka koju sam ja htio ugraditi u molitvu vjernika, zato što nam je daleko više u vjeri, kršćanskoj vjeri zajedničkoga, nego ono u čemu se razlikujemo. Istina, u politici ima velikih razloga, ali razlika, ali bi nam vjera morala biti inspiracija da tražimo rješenje. Razlike smiju ostati, ali mi trebamo živjeti mirno. U župi Pale žive 83 evidentirana katolika. Od tih 83, 43 dakle ono koji ima kontakt sa crkvom, a 43 su katolici koji su krštena, koji su umiješani brakovima, koji povremeno dolaze u crkvu ili kad je sahrana ili neki obred, onda dođu. Kako žive? Pa uglavnom su to starije obitelji koje žive od mirovina. Župa Pale je jedna od 26 u nadbiskupiji Vrhbosanskoj u kojoj živi ispod 100 vjernika. To je nažalost tako poslije ovoga rata. Znači što Bosanska Posavina je okaštrena, dole je Republika Srpska i moja župa Garevac isto tako tu spada, tako da je vrlo malo broj vjernika, ali eto, dolaze kad su ovakve svečanosti, neke patroni, blagoslovi polja i tako dalje. Evo i danas će biti dole u Modrić župa koji ima 46 vjernika, u dva sela bit će blagoslov polja, tako da održavaju tu tradiciju i to je dobro. Brojke nisu uvijek najvažnije, zato prilog završavamo riječima simpatične Ljubice Rebo, koja je svima poželjela mir i radost. Danas nam je praznik 1. maj, slavimo svi. I Vaskrs isto mnogi slave, a mi slavimo ovdje Svetog Josipa Radnika, došli smo u crkvu, treći put dolazim. Znači svi trebamo danas biti sretni, puno praznika. Da smo živi, zdravi, sretni, da svi živimo skupa i sretno.